Zagrebačke pahuljice otvorile su sezonu klizanja u Delnicama, jedinom klizalištu u Gorskom kotaru. A svečanosti otvaranja prisustvovao je i zamjenik župana Primorsko-goranske županije Marko Boras Mandić, koji je istaknuo da županija upravo u Delnicama ima najviše ulaganja u sportsku infrastrukturu. Iz godine u godinu pokušavamo i nastojimo uvijek napraviti jedan korak naprijed. Evo, nedavno je usvojen proračun Primorsko-goranske županije za iduću godinu. Zadovoljstvo nam je da projekti koji se provode preko Goranskog sportskog centra, dakle tu u Delnicama i na Platku, idu dalje i da ta sportska infrastruktura doista bude na ponos svih nas na Kvarneru, ali isto tako naravno naših gostiju i posjetitelja. Za ozbiljnije treninge i utakmice uložilo se u slačionice i tribine. Finalno nam je uvijek želja ono što smo isticali više puta, to je da se ova ledena dvorana, klizalište, zatvori s ove četvrte strane i tu očekujemo podršku Republike Hrvatske. Time će klizalište s jedne strane izgubiti na draži klizanja na otvoreno, no s druge strane otvaraju se ozbiljnije mogućnosti cjelogodišnjeg rada klizališta. Prošle sezone na ovu je napravljeno to da smo pojačali rasvjetu na klizalištu, da smo krenuli u kvalitetnije u pripremu leda, znači dodatna edukacija djelatnika u smislu pripreme leda i organizacijski smo se popravili na način da možemo pružiti kvalitetniju uslugu svim našim korisnicima ove godine. A led je prema riječima članica Zagrebačkih pahuljica. Led je zapravo jako bolji i bolji nego u Zagrebu. Dakle, preporučuješ da dođu ovdje malo klizati? Da, naravno. Stvarno je lijepo i ugođaj je lijep. U Delnicama sat vremena klizanja u jutarnjem terminu od 8 do 14 sati iznosi 10 kuna, dok se poslijepodnevni i večernji termin od 14 do 21 sat naplaćuje 15 kuna po satu. Ako nemate klizaljke, možete ih iznajmiti na licu mjesta po cijeni od 10 kuna. Značaj klizališta i ove cijele dvorane nije samo važan nama kao gradu, nego cijelom Gorskom kotaru i zapravo županiji. Nama će se ovo otvorenje savršeno uklopiti u adventska događanja koja su nam sada u tijeku. Pa evo, od sutra kada je najavljen još jedan Teen Express iz Rijeke, kada nam 700 ljudi dolazi organiziranim prijevozom, i ovo će biti jedna dodatna atrakcija koju recimo prošli vikend nisu mogli uživati, a evo od sutra je napokon otvorena. Za sutra su prognozirane i snježne padaline, te će ugođaj biti potpun.